Dakle, u nastavku. Zimi bi se pak igrali u dvorcu, a uvečer bi im kralj čitao priče. Braća su jako voljela svoju sestricu, a i ona je jako voljela njih. Kralj pak biješe sretan gledajući kako rastu sretni i zadovoljni. I tako to potraje neko vrijeme sve dok se novoj kraljici ne učini čudnim, kamoli to njezin muž tako često odlazi bez nje. Najčudnije pak biješe što se s tog puta uvijek vraćao sa smiješkom na licu, a nakon nekoliko dana ponovno bi se rastužio. A onda uzjahao konja i otišao, ne rekavši joj ni kamo ide, ni kuda ide, ni kamo će kada će doći. Znala je ona da kralj više voli boraviti na svježem zraku nego u palači, ali u srce joj se ipak počeo uvlačiti sumnja. Htjela bi znati što li cijele dane radi u šumi posve sam. Pitala se. U lov ne ide jer nikada ne nosi pušku. Neću imati mira dok ne otkrijem što se zbiva. Raspitivala se kraljica kod slugu i sluškinju, znaju li možda kamo odlazi njezin muž, ali nitko je ne htjede ništa reći. Poštovani su oni dobro kralja i voljeli njegovu dječicu. Ako kralj skriva od nove kraljice da ima djecu, mišehu oni, mora da za to ima dobroga razloga. Osim toga, nisu uopće voljeli novu kraljicu jer je vikala na njih za svaku sitnicu. Ipak našao se jedan koji odade tajnu. Bijaše to sluga koji je često potkradao kralja i kralj to dozna i strogo ga kazni. Iako je sluga dobro znao da je tu kaznu itekako zaslužio, ipak je zamrzio kralja i jedva čekao priliku da mu napakosti. Tamo se prilika pružila kad je kraljica ponudila puno novaca onome tko je kaže kamo kralj često odlazi. Taj je sluga ispriča sve o kraljevoj djeci i o dvorcu u kojem žive, dobro skriveni. Otkrije joj čak i tajnu čarobnog klupka koja samo pokazuje put. Prešutio jedino da kralj osim 6 sinova ima i kćer. Kraljica tek sada postade silno radoznala i poče kovati planove kako da stigne do tajanstvenog dvorca. Najprije se moram domoći čarobnog klupka, odluči kraljica. Pronaći ću ga, makar morala pretražiti sve sobe od tavana do podruma. Zrak kraljica nađe čarobno klupko i prije nego što se nadala. Jednog dana, dok je kralj vodio državničke razgovore sa svojim ministrima, uđe ona u njegovu sobu. Pretraži sve ormare i u zadnjem nađe ono što je tražila, čarobno klupko. Bješe je skriveno u naboru kraljeva plašta od skupocjena hermelina. Kraljica se dade na posao. Sašije 6 bijelih svilenih košuljica, a sa svakim ubodom igle ušije i čaroliju koja je bješe naučila od svoje majke, vještice. Sada je samo čekala priliku da izvede svoj opaki naum, a da kralj ništa posumnja. Napokon se i to dogodi. Vladar susjedne zemlje pozove kralja na veliku godišnju svečanost koja će trajati 3 dana. Biće tu raskošnih gozbi, uzbudljiva lova, čak i viteških turnira i tako kralj otputuje, a kraljica ostade sama, izgovarajući se kako se ona ne osjeća baš dobro pa ne može ići na tako dalek put. No čim kralj izađe iz palače, spremi ona 6 začaranih bijelih košuljica i čarobno klupko te krene u šumu. Tamo otkotrlja klupko ispred sebe, a ona polako krene prema skrivenom dvorcu pokazujući joj put. Kraljeva djeca izdaleka ugledaše kako se neko približava dvorcu, budući da niko osim njihova oca i slugu koji su se brinuli o njima nije znao put, bio uvjereni kako to stiže kralj. Dječaci mu veselo potrčaše u susret, a djevojčica ode u svoju sobu da odjene najljepšu haljinicu u kojoj će dočekati oca. Mali pak kraljevići shvatiše da su upali u zamku kad je već bilo prekasno. Pred njima se naime stvori zla kraljica vještičina kći. Prebacim preko ramena 6 bijelih košulja, a 6 kraljevića odmah se pretvoriše u 6 bijelih labodova koji zamahnuše krilima i odletješe. A kraljica se zlokovno nasmije.
sada kralj više neće odlaziti u tajanstvene pohode u dvorcu u šumi. Pomislivši na šestoricu malih kraljevića koji se prometnuše u labudove, zahihoće poput prave vještice. Njezin je podmuklim plan uspio. Vraćajući se s puta, kralj odluči najprije posjetiti svoju djecu. Veselo uđe u dvorac i pozove ih, ali dočeka ga samo mukla tišina. Poče dozivati svoje sinove jednog po jednog, ali niko se ne odazva. Dvorac biješe tih kao da je uklet. Odjednom se na mramornom stubištu pojavi njegova mala kraljevna. Krupne suze jadničku sljevali su joj se niz rumene obraze. Baci mu se u naručje i gorko zajeca. Tatice! Što se dogodilo, djevojčice moja? Uplašeno će kralj. Gdje su ti braća? Oni su odleteli. Jedva promuca kraljevna. Kralj shvati da se dogodilo nešto strašno. Pogledi djevojčicu po glavi i zamoli da mu sve polako ispriča. Ne znam što se dogodilo. Pomislili smo da ti dolaziš, pa su ti dječaci otrčali po susret. Kad sam izašla iz dvorca, vidjela sam kako su se iznenada pretvorili u labudove i odleteli. Potom pokaže ocu nekoliko bijelih pera koji otpadoše s labuđih krila. Kralj se silno rastuži. Kako se to moglo dogoditi? Pretvoriti dječake u labudove može samo vještica. Ali odakle ovdje vještica? Kralj pomisli na svoju ženu vještičinu kćer, ali s mjesta odakle takve misli. Da ona ne zna da on ima djecu, ne zna da postoji dvorac skriven u šumi i ništa. Kralj se duboko kajao što je odveo djecu u šumu. Mislio kako bi bilo bolje da su ostala s njim u palači. Nova kraljica brinula bi se o njima i nikako se ne bi dogodila takva nesreća. Kralj odluči povesti sa sobom malu kraljevnu. U palači će biti sigurna i neće naći zlo kao njezinu braću, ali kraljevna, iako nikada nije vidjela svoju maćehu, duboko u srcu osjeti neobjašnjiv strah. Zamoli oca neka joj dopusti da ostane u dvorcu barem još jedan dan. I kralj napokon popusti. Dobro, ostani još noćas, ali sutra dolazim po tebe. I više se nikada nećemo odvajati. Rekavši to, kralj odjaše, a kraljevna s mjesta poče spremati svoju odjeću. Dok ta žena živi u palači mog oca, moja noga neće tamo kročiti. No ne smijem ostati ni ovdje. Ću sutra doći po mene da me odvedu. Poći ću u svijet tražiti svoju braću. Kraljevna pričeka da sluge u dvorcu zaspe, pa se iskrade iz svoje sobe i na prstićima izađe iz dvorca. Nitko je ne primijeti niti zaustavi i ona krene u mrklu noć. Hodala je sve do jutra, malo se odmorila pokraj nekog jezerceta, pa opet nastavila put do večeri. I tako je pješačila 3 noći i 3 dana sve dok je noge ne zabolješe, dok ne ogladnje, ne ožedni. A kad već pomisli kako više neće moći napraviti ni koraka, gleda kolibu uspred visoka drveća. Pokuca na vrata, ali se nitko ne odazva. Te ona otvori vrata i uđe. U sobi ugleda 6 kreveta. Iako bijaše tako umorna da je mislila kako bi mogla spavati danima, ipak ne legne ni u jedan. Uvuče se ispod zadnjeg kreveta i zaspi na hladnom podu. Nakon nekog vremena probudi je čudan zvuk. Otvori oči, ali u sobi bijaše mračno. Kraljevna se uplaši. Proviri ispod kreveta i ugleda kako u sobu jedan za drugim ulječe 6 labudova. Sjedoše jedan pored drugog na drveni pod i počeše mahati krilima tako jako da je bijelo perje letjelo na sve strane. Kad im otpadne zadnja pahulja, labudovi se prometnu u kraljeviće, kao neka čarolija. A kraljevna s mjesta prepozna svoju braću i potrči u zagaljaj. Kako li su se samo obratovali kad je vidješe, izljubiše je jedan po jedan, plačući od sreće, ali njihova radost ne potraje dugo.